Otvaram raspravu. U ime Kluba zastupnika Nezavisnih ljevičara govorit će poštovani Mladen Novak. Izvolite. Hvala lijepo. Uvažene kolegice i kolege, kao što ste primijetili, nadam se da jeste oni koji su čitali, da je ovo izvješće stvarno iscrpno, obimno i iako je s ove govornice dosta često bilo prigovora da su ponekad izvješća preopširna, preiscrpna, kada je ovo izvješće u pitanju ja se slažem da ono bude ovakvo. Čak što više ovo pohvaljujem, prvenstveno iz razloga što neke od ovih situacija bez ovako ilustrativnih primjera koji nam pokazuju koji su to problemi koji proizlaze iz našeg nažalost zakonodavstva onako kakvo je, a imate priliku i pročitati, ali i čut ćete, na kraju krajeva dobar dio primjera ste čuli već od pravobraniteljice, koji su to problemi s kojima se susreću naši sugrađani, osobe na koje se odnosi ovo izvješće. U ovom izvješću obuhvaćeni su svi aspekti života djeteta s teškoćama u razvoju, osoba sa invaliditetom i njihovih obitelji, od rane intervencije preko školovanja, mobilnosti, zapošljavanja, života u zajednici, participacije u političkom, kulturnom i sportskom životu. Obzirom na prethodna izvješća vidimo da su pomaci mali i nedovoljni te da je teret današnje situacije u našem društvu dobrim dijelom prevaljen na leđa najugroženijih skupina. U ovom izvješću sam našao podatak da ukupno 515 782 osobe s invaliditetom i pravobraniteljica sugerira, pretpostavljamo da je barem polovica onih koji bi mogli raditi kada bi im se osigurala podrška u školovanju i radu. Najmanje toliko je članova njihovih obitelji koji bi također mogli više dati društvu kada bi njihovoj djeci, suprugama i muževima, majkama i očevima sustav osigurao njegu, pratnju, rehabilitaciju, pomagala, asistente itd. Ne moramo čekati da nam Europska unija to kaže. Možemo i sami izračunati da nismo toliko bogato društvo da bi se olako odrekli doprinosa osoba sa invaliditetom, da većinu tih osoba smatramo neaktivnima dijeleći im sitne novčane naknade kao odštetu za njihovu nesreću generirajući nezadovoljstvo. Nažalost, podsjetimo se da čak i ponekad uskraćujemo i ove sitne naknade, sitne novčane naknade kako stoji u izvješću pravobraniteljice. Sad malo i o sadržaju. Ono što mi je upalo u oči, najviše zaprimljenih pritužbi bilo je u području socijalne skrbi, 124 slučaja, odnosno 19%, gdje se postupalo, ne mogu vjerovati da je ovo dobar podatak, 147 puta, a koji se uglavnom odnosilo na ostvarivanje materijalnih prava i stambeno zbrinjavanje. Imamo u mišljenju Vlade odgovor na neki način na ovo pitanje, ali u odgovoru na to pitanje u suštini što stoji? Osnovali smo jedno povjerenstvo, pa ćemo osnovati drugo povjerenstvo, pa će ta dva povjerenstva raditi dalje i u suštini ne nudi se nikakvo rješenje, odnosno rješenje se nudi ali za neku budućnost koja niti je definirana kad bi to trebalo biti ni na koji način. Zatim problem osobnih invalidnina i prihoda. I sad citiram izvješće. Temeljem članka 38. stavak 1. Ustavnog zakona o Ustavnom sudu Republike Hrvatske podnosimo prijedlog za pokretanje postupka za ocjenu suglasnosti Zakona o socijalnoj skrbi. Naime, u čemu je problem? Problem je u tome da osobna invalidnina je na neki način vezana uz prihod. Ali tu se radi opet dodatna diskriminacija, znači onaj prijedlog koji je i pravobraniteljica, moj prijedlog koji je pravobraniteljica spomenula u svom izlaganju,
nije jedini oblik diskriminacije. Znači tih oblika diskriminacije ima još i čut ćete za njih još ili pročitati ako vam je draže. Ali ono što je meni ovdje indikativno, u završnom dijelu tog poglavlja stoji rečenica: Ustavni sud nije još odlučio o prihvaćanju prijedloga i pokretanju postupka. Znači nije to u pitanju jedno ministarstvo, nije to u pitanju generalno Vlada, nego kod nas sve institucije konstantno rade na način da, neću reći svjesno, ali nekakvom svojom nemarnošću, aljkavošću povećavaju realne probleme ove skupine građana. Onda imamo drugi slučaj kada su u ovom izvješću isto pravobraniteljica upozorava, kada su dva pravilnika međusobno neusklađena i praktično jedan drugoga isključuje. Obratila se to je također u uvodnom izlaganju napomenuto, obratila se sredinom godine Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje. Ovdje ne stoji da je dobiven nikakav odgovor za to, ali sredinom prošle godine. Pa da je neka manje bitna stvar bilo bi korektno da se barem na neki način odgovori, da se pristupi izmjeni tih podzakonskih propisa, no međutim barem sudeći po ovom izvješću do toga nije došlo. Zatim ovdje stoji edukacija osoblje koje pruža zdravstvenu skrb osobama s invaliditetom u raznim ustanovama. Pravobraniteljica ukazuje na to da za osobe prilikom provođenja aktivnosti iz djelokruga rada učestalo dobiva pritužbe na postupanje zdravstvenih djelatnika prema osobama s invaliditetom. Ali pravobraniteljica nudi rješenje, odnosno preporuku. Da li će od te preporuke biti išta ili ništa, ja nemam dvojbe, ali na nama je da se nadamo da će doći do promjene. Predlaže da se osiguraju, nažalost i financijska sredstva koji su uvijek problem, ali da se omogući stručna kapacitiranost zdravstvenih ustanova, kontinuirana edukacija osoblja itd., itd. Mislim šta je, preporuke su ovdje, ne može nitko reći da ne postoji prijedlog rješenja ovih problema. Djeca s teškoćama u razvoju. Pravobraniteljica za osobe s invaliditetom i dalje zaprima pritužbe roditelja djece s teškoćama u razvoju koje ukazuju na nedostatak sustava rane intervencije, dijagnostike i rehabilitacije djece s razvojnim rizikom i teškoćama u razvoju na pojedinim područjima Republike Hrvatske. Iz ovog njezinog izvješća vidljivo je da se država na neki način oslanja na programe pojedinih udruga, ali istovremeno nije dovoljno poduzeto da se postojeći institucionalni resursi povežu, a uspostavi sustav načina praćenja svakog djeteta. Ja se sjećam da smo imali ovdje raspravu kada mi je sa nekoliko strana rečeno, ali gledajte to vam je stručno mišljenje da dijete do godinu dana ne može biti dijagnosticirano. Daj mi recite, dijete koje se rodi sa Downovim sindromom, da li je dijagnostika potrebna tek nakon godinu dana? Inače imam strahovitu veliku averziju prema tim takozvanim stručnim mišljenjima koje su rađena po narudžbi. Pa onda ako nekome nešto odgovara onda to stoji da je baš to ono što treba biti. Onda imamo pristup, ovo je pod pristupačnost javnih ustanova, pa je primjer ako se ne varam iz Koprivnice, čak su se kolege pobrinule da dobijemo i sliku, ali nažalost vi to nećete moći uočiti. Osobe sa invaliditetom imaju mogućnost da pozvone na vrata, dolazi osoblje, zaposlenik Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje i omogućava im da uđu u ustanovu. Jedini problem je što osoba sa invaliditetom mora
prije toga prijeći 8 stepenica da bi došla do tog zvona. To je imati, a ne imati. Imate mogućnost doći do toga, ali u suštini sve je napravljeno da nemate. Zatim ima ovdje čak i slučajeva gdje su propust napravile škole, pa je recimo jednostavno izostavljeno zahtjev od strane škole, što je po mome jedan od ozbiljnijih primjera prvenstveno aljkavosti. Ne znam da li bi to drugačije mogao čovjek nazvati. Zatim imamo slučaj velika uznemirenost roditelja i učenika s teškoćama u razvoju. Prošle godine izazvao je objavljeni dokument jedinstveni popis zdravstvenih kontraindikacija srednjoškolskih obrazovnih programa u svrhu upisa u 1. razred srednje škole. Uznemireni roditelji obraćali su se uredu nekoliko dana prije upisa u srednje škole strahujući da će im netko osporiti upis. I u tom slučaju pravobraniteljica daje preporuke, predlaže rješenja. Da li će to oni koji su odgovorni i koji imaju mogućnost postupiti po ovome, da li će oni to uvažiti, čisto sumnjam. Pravo na status roditelja njegovatelja i status njegovatelja. Vezano uz donošenje sadašnjeg Zakona o socijalnoj skrbi pravobraniteljica je predlagala prilikom donošenja određena rješenja. No međutim, kao što sami znate, to je ostalo samo na razini prijedloga, nije bilo reakcije. A čisto da vas podsjetim, jedan od najpoznatijih slučajeva na koji se ovo odnosi vam je slučaj gosta emisije Nedjeljom u 2. Zar treba bilo kakav komentar tome? Nažalost, ovdje ima toliko puno primjera da je jednostavno nemoguće preletiti i sve ih obuhvatiti, ali potrudio sam se da izvadim izvješće iz 2011. Pa izvješće, normalno ne cijelo izvješće nego samo dio. Pa znači 2011. vrijeme kada je bila vaša Vlada na vlasti. Izvješće iz 2013. Znači odnosi se na jednu i na drugu stranu. I u jednom i u drugom izvješću stoji onaj problem Zakona o doplatku za djecu. Nažalost, to ne samo što je odbijeno, nego je, čak mogu reći da je pri tome u samom postupku odbijanja kršen zakon. Kršen zakon od izvršne vlasti, od zakonodavne vlasti. Kršen je Poslovnik, a Poslovnik je zakon po kojem funkcionira ovaj Sabor. Međutim, to je bilo jedan igrokaz koji je bio nažalost velika sramota svih nas ovdje. I opet govorim, nije u pitanju jedna vlast, u pitanju je period od 13 godina i problem koji su prešućivale i ignorirale sve vlasti u tih 13 godina. Imamo situaciju da premijer kaže, poziva oporbu, onako teatralno, poziva oporbu da predlaže. A onda, ovo je jedan od najdrastičnijih primjera, da vladajući opstruiraju i svi se slažu da je... Kako ima to veze s ovim izvješćem? To stoji u izvješću. To stoji u izvješću. Ja vas lijepo molim, pročitajte izvješće, to vam stoji u izvješću. Zakon o dječjem doplatku koji pravobraniteljica je navela da je se godinama ponavlja taj isti primjer, da imamo preporuku Ustavnog suda, sve to stoji u izvješću. Imali smo prije 10-ak dana, čak i manje, također na izvješće pravobraniteljice smo imali prijedlog zaključka, klub Hrvatskih laburista je predložio zaključke koje je ovaj Sabor prihvatio. Ja neću predlagati zaključke.
neću predlagati zaključke iz razloga što sjetite se i slučaj RIZ kad je zaključak imao smisla da je donesen do 31.12. prošle godine. No međutim, on je sad ne znam koji, 60. na dnevnom redu, tako da nema šanse da bude usvojen. Ali čemu predlagati bilo što uz ovakvo postupanje, uz ovakvo ignoriranje i na kraju krajeva ovo je sramota svih nas koji sjedimo ovdje u Saboru, bez obzira što neki misle da ovo nema veze sa izvješćem. Hvala lijepo. Prelazimo na replike. Prvo Branko Vukšić. Uvaženi potpredsjedniče Hrvatskog sabora, treba samo pojasniti da kolega Mladen Novak nije došao odjeven poput kanarinca zbog egzibicionizma, nego zbog toga na ovom majici piše, oni koji nisu vidjeli, s poteškoćama se možemo nositi, s nepravdom ne. Nepravde se previše ovdje doživljava u samom Hrvatskom saboru, naročito u vezi teme o kojoj danas govorimo. Ovo što piše u izvješću je dokaz da je funkcija države u potpunosti promašena. Država, mi čujemo svaki puta i ovdje u Hrvatskome saboru kako se pojedini zastupnici zalažu pomognite kapitalistima, njima treba smanjiti poreze, njima treba omogućiti kredite, njima treba zašto? Kako bi mogli i drugi, pa onda i osobe sa invaliditetom dobiti mrvice sa stola. To je u potpunosti funkcija promašena. Njima treba pomoći, država postoji zbog slabih, zbog starijih, zbog osoba s invaliditetom, zbog djece, zbog njih. Međutim, država kome pomaže? Pomaže osobama kao što je Todorić, pomaže osobama kao što je Tedeschi itd. Njima treba pomoći. Oni su ti koji, ali kasnije će oni dati mrvice onima zbog kojih postoji država. Država je izgubila sasvim funkciju. Pa prema tome dobro, još jedanput ću ponoviti što piše na majici. S poteškoćama se možemo nositi, sa nepravdom se ne možemo nositi. Međutim, u Hrvatskom saboru kad je kolega Novak tražio ispravak velike nepravde, koalicijski partneri na vlasti su rekli ne, mi nećemo njima pomoći, mi ćemo to u proceduru i kako dugo će to trajati? Trajat će mjesecima i oni koji su najpotrebniji oni neće dobiti pomoć od države. Odgovor na repliku Mladen Novak. Hvala lijepo. Zamoljen sam od građanske inicijative Pomozimo djeci sa invaliditetom da danas obučem ovu majicu i da govorim u ovoj majici. I ujedno pozdravljam sve udruge koje se bave ovom problematikom. A ovo što ste vi rekli za kolege zastupnike s ove strane, nisu oni rekli ne. Nema, ja nisam dobio zaključak da je prijedlog zakona odbijen. Čak šta više, ovdje ja sam dobio nešto što nema po Poslovniku, takva opcija ne postoji, ali sam upozoren, dobio sam obavijest, ali sam upozoren da recimo od najvišeg maga po pitanju ustavnog prava i našeg Poslovnika sam dobio putem medija informaciju da sam ja izostavio prijedlog zaključka o prihvaćanju zakona, što nikad nitko nije radio, to ne postoji u povijesti Hrvatskog sabora. Ali dobro, ali vi ste upozorili na nefunkcioniranje Hrvatske države. Pa ja ću vam, i tad je u raspravi, tom prilikom mi je rečeno da država ipak skrbi i da je proaktivna. Pa sad ću vam ja nabrojati par slučajeva. Iz Koprivnice gospođa 2013. godine u studenom izgubila predan zahtjev za status roditelja njegovatelja, 2013. u studenom izgubila taj status, podnesla zahtjev ponovno, do danas nikakav odgovor ministarstva. Iz Zagreba u veljači 2014. nema odgovora ministarstva. U Karlovcu 11.2013. nema odgovora ministarstva. 2014. u Labinu do sad objavljeno samo vještačenje, nema odgovora ministarstva. Sisak 3 slučaja, nema odgovora ministarstva. Varaždin, Virovitica, Šibenik, Krapina, sve su to slučajevi gdje ministarstvo promptno ne reagira. Nova replika, poštovana Nada Murganić.
Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Kolega Novak, složit ću se sa svime što ste rekli u svojoj raspravi i nastavit ću sa replikom. Da, poznato je i slučaj da je roditelj radi ostvarivanja prava na status roditelja i njegovatelja koji mu je priznat, ali zbog formalnih samo tumačenja podnio tužbu gdje tuži ministarstvo za odštetu. Zaista je tragično jer to dijete je u takvom stanju da ne treba biti posebno stručan, prostim okom se to može vidjeti. Naime, pravobraniteljica u svom izvješću poziva na razumnu prilagodbu. Da li trebamo zbog toga ići na posebne edukacije ili ne? Osobe koje rade sa osobama sa invaliditetom svakako bi trebale biti dodatno educirane ili senzibilizirane za tu problematiku. Ali ono što je posebno žalosno je to da upravo Ministarstvo socijalne politike i mladih pokazuje najmanje empatije i razumijevanja za tu problematiku. Zakon koji je donesen 1.1.2013. godine je toliko restriktivan uvodeći dohodovni i imovinski cenzus smanjio je mogućnost ostvarivanja i tih malih naknada osobama sa invaliditetom. Da li treba biti posebno stručan da bi se znalo da nitko sa 800 kuna u Republici Hrvatskoj ne može živjeti jer ne smije imati nikakvih drugih prihoda. Osobe sa invaliditetom sve plaćaju. Plaćaju prijevoze, plaćaju tko će im donijeti kruh, mlijeko i njima naknade koje stvaraju na osnovu svoga invaliditeta nikako ne smiju ući u prihod, odnosno ne smiju se tretirati kao nemogućnost dobivanja bilo kakvih socijalnih davanja. Odgovor na repliku, Mladen Novak. Hvala lijepo. Pa zahvaljujem kolegice, jer ja na kraju krajeva i sami ste rekli da ovo na neki način podrška ovoj i mojoj raspravi. Ono što bi želio naglasiti, ne žele ti građani, ne žele oni samilost. Nije u pitanju ni samilost, ni nekakvo pretjerano razumijevanje, ma samo traže svoju priliku koju po zdravom razumu prvenstveno moraju dobiti i moraju imati. Ali činjenica da 70% ljudi u ovoj kategoriji je u kategoriji siromaštva je dodatni problem. I onda onako bešćutno se postavlja prema tom problemu, a mislim to stvarno, još je gori problem što cijela ta priča traje 13 godina. I ok, nema sad krivi ste vi, krivi su oni, ok, problem se zna. Nažalost, ovo izvješće, da nije bilo onog spleta okolnosti gdje je pomoćnica ministrice izletila sa onom nespretnom izjavom pa je to dobilo i medijsku pozornost, mi nažalost uopće ne bi došli u priliku da ukažemo na taj problem. I to bi, nažalost vi bi to ispričali i ove godine, ona rasprava bi prošla onako kako je prošla, mediji su se zainteresirali i to je diglo stvar na malo višu razinu. Ali inače razumijevanja za taj problem pokazalo se koliko ima samim tim što mi ćemo riješiti problem ali po našoj nekakvoj dinamici u zadnjem kvartalu ove godine. Zadnjem kvartalu izborne godine. Pa mislim to je, sama ta najava vam dovoljno govori koliko se ozbiljno pristupa tom problemu. Replika, Đurđica Sumrak. Hvala vam lijepo gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Uvaženi kolega Novak, vama čestitam na vašem zalaganju vezano uz dječji doplatak. Zaista, imali ste hrabrosti to sve napraviti, međutim oni koji su trebali vas podržati, a to je ova većina u Hrvatskom saboru i Vlada, to nisu učinili. Ali kolega Novak, vaš ovaj natpis na majici vjerojatno će većina u Vladi lakše pročitati nego što će ga razumjeti. Svjedoci smo da danas Vlada jako lako reže onima najsiromašnijima, socijalno najosjetljivijima, osobama sa invaliditetom i najosjetljivijoj populaciji, ali zato sa lakoćom kupuje skupe automobile, skupe stolove, skupe poslovne prostore, ide na skupa putovanja. Ono što sam htjela u stvarnosti vam reći, kome bi trebalo dodijeliti jedan Oskar srca ili Oskar plemenitosti,
a to je Centar za odgoj i obrazovanje u Čakovcu. Vidite, ova Vlada je zaboravila, jednostavno ukinula tako jednu beznačajnu stavku dodjele Oskara znanja. To su djeca koja su na međunarodnim natjecanjima dobila sve nagrade i takvu djecu bi trebalo poticati. Godinama su dobivali, ali ova Vlada je smatrala da ćemo to ukinuti jer ne treba to, radije će se vjerojatno promijeniti skupe gume na skupim automobilima za rastrošnog premijera. I sada Centar za odgoj i obrazovanje u Čakovcu koji radi u vrlo skučenim prostorima odazvao se pozivu i tu je jedna dobra akcija bila zaista preko jedne društvene mreže Facebooka, mladog jednog čovjeka. Oni su se odazvali i za 20 000 kuna napravit će Oskar znanja za djecu koja su dobili nagrade na međunarodnim natjecanjima. A vidite, radi se o centru u kojem su djeca s poteškoćama i svaka čast njihovim profesorima i zaista zaslužili su veće prostore, bolje uvjete rada, svi profesori i oni zaslužili su Oskar plemenitosti. Na repliku odgovara Mladen Novak. Hvala lijepo. Ma hvala vama na čestitkama, ali nema razloga meni čestitati. Treba čestitati ljudima koji su to pokrenuli i zahvaljujući spletu okolnosti pa je to došlo na ovu razinu. Ali treba biti iskren pa reći, s ovim problemom ministarstvo upoznato od samog početka. Problem traje od 2002. godine, imamo mišljenje Ustavnog suda ako se ne varam iz 2007. Prema tome bilo je vremena, bilo je prostora, bilo je mogućnosti, a sad ćemo i onako iskreno. Ta ista građanska inicijativa se obraćala zastupnicima prije mene i zastupnicima SDP-a i zastupnicima HDZ-a i još nekih stranaka ovdje parlamentarnih, pa nažalost to nikad nije pokrenuto. Zbog čega i zašto ne znam. To treba pitati možda te zastupnike, ali... Aha, vi meni čestitate zbog toga što sam odradio ono što vi niste htjeli. Dobro, hvala vam. Što se tiče, otvorili ste vi još jednu temu, Oskar znanja. Ma hvale vrijedno ovo rješenje. A sad se postavlja pitanje, a što je sve ove godine i gdje je taj novac završavao? A zar nije bilo malo inovativnosti pa se to moglo napraviti možda prije par godina na isti ovaj način? Ali ne, mi sad kad dođemo, a svi smo isti po tom pitanju koji su dosad bili na vlasti, svi smo isti pa onda se ponašamo na način kad sam došao sad ja više prvo sam sebi najbitniji, a tek onda sve ostalo. Nije više bilo sredstva na računu, a zar smo prije toga morali trošiti onako bahato? Mislim ono je po mome bezobrazluk. Trošiti na takav bahat način bez obzira o kome je riječ. Hvala vam lijepo. Posljednja replika Stjepan Milinković. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče. Kolega Novak, vi ste u vašoj raspravi dotakli sva područja koja su u izvješću i svaka na svoj način zavređuju i pozornost i raspravu, ali kolegice su već u replikama rekle glede određenih, a moju pozornost je privuklo ono gdje je najveći broj prigovora, a to je ono iz ostvarivanja prava iz područja socijalne skrbi. I u tom dijelu ste rekli interesantnu jednu misao, rekli ste ni kako bi to bilo ni kad bi bilo. A još je, ja bih dodao još i pitanje kad bude. Jer znate što se tu kao veliki problem postavlja u svemu tome? Problem se postavlja jedinstveno tijelo vještačenja. Jedinstveno tijelo vještačenja koje rješava. Mi smo upozoravali da će to tijelo vještačenja imati velike probleme, ono je kao počelo raditi, ali toliko se veliki, nekih 10 000 je predmeta bilo, a sad je još jedno za 3-4 tisuće već se nakupilo. Još. I to je strašno veliki problem za riješiti. A ne treba biti puno pametan i reći koliko je žurnost rješavanja ovih problema. Rekli ste materijalnog statusa osoba s invaliditetom, da to treba žurno rješavati. I uistinu to jedinstveno tijelo vještačenja se kao jedan veliki oblak nadvio u tom problemu, ne samo od ostvarivanja ovih prava, nego i prava glede zapošljavanja. I tu je sve to jedan neizmjerno veliki problem na koji na ovom mjestu treba skrenuti. Iako je, koliko je meni poznato, ministrica digla jedan određeni kredit za osposobljavanje vještaka, tako? To je osposobljavanje, ali međutim
To je premali broj i pitanje kada će to biti riješeno. Dakle, po svim ovim pitanjima, ajmo reći, kaže se stvoren je neki okvir, a okvir stoji, ali unutra nema ničega. Evo tu je problem i mislim da treba itekako brinuti o tome da se to rješava jer se žurno rješavati mora. Hvala lijepo. Odgovor na repliku Mladen Novak. Ma kolega, slažem se ja s vama, ali čisto promaklo mi u raspravi, a sad i vezano za ovaj problem, odnosno ovaj dio koji ste vi potencirali, zaboravio sam reći da je pravobraniteljica pokrenula, odnosno njezin ured, i postupak ocjene ustavnosti Zakona o socijalnoj skrbi, odnosno pojedinih članaka tog zakona. Tako da ako se sjetite iz rasprave i oni pravilnici koji su međusobno u neskladu i ovaj primjer, pa onda imamo taj Zakon o dječjem doplatku. Očito da ne zna se da li više škripi u ovom, ajmo reći, zakonodavnom dijelu gdje su i određeni podzakonski akti koji su čak možda i protuustavni i neki u međusobnom neskladu, ili u samoj realizaciji onoga što već postoji po zakonskoj mogućnosti. Mislim da ovdje treba daleko ozbiljnije pristupiti rješavanju cijele te problematike nego što je to bio do sada slučaj. Nastavljamo raspravu po klubovima. U ime Kluba nezavisnih zastupnika govori Mladen Novak, replika. Hvala lijepo. Kolega, spominjali ste probleme oko zapošljavanja, odnosno zaposlenih invalida kod privatnika i u javnim poduzećima. Ali ja ću vas probati razuvjeriti. Govorili ste vi o ciframa 1877, ako se ne varam, onih koje je zaposlio Zavod za zapošljavanje, odnosno posredovao pri njihovom zapošljavanju, ali imaju dva slučaja. Koliko sam pratio kroz medije, u oba dva slučaja je pravobraniteljica bila uključena. Jedan je Hrvatske pošte koje su državno poduzeće i gdje, ako se ne varam, 60-ak osoba novom organizacijom je praktički ostalo bez mogućnosti zadržavanja radnog mjesta. Tu nisu samo i te osobe, ima i, ako se ne varam, jedno 4 koji imaju status njegovatelja. Tu negdje, možda griješim u kojim brojkama, ali uglavnom tu je negdje. Onda primjer sveučilišta u Dubrovniku koje, ja mislim da je ono jedan od najgrubljih oblika demonstracije moći politike nad svim ostalim. I jedan od najbesramnijih primjera, ako ćemo baš iskreno. Osoba sa invaliditetom i 2 završena fakulteta ne može dobiti radno mjesto nego ga dobiva netko drugi. Spominjali ste uporabne dozvole za pojedine objekte. Ako sam dobro pročitao u ovom izvješću čak stoji da su u odgovoru pravobraniteljici se navodilo da su objavljeni natječaji za rekonstrukciju pojedinih objekata, da bi na kraju reagirali roditelji koji tvrde da se nikad takvi natječaji nisu pojavili u javnosti. Što je po mome isto jedan od pokazatelja na koji način se izbjegava rješavanje problema. A Zakon o dječjem doplatku, s obzirom da sam vidio da su se kolege s ove strane javili vama na repliku u tom trenutku kad ste o tome govorili, neću, ali bit će jako interesantno čuti što oni imaju pametno za reći o tome. Dragutin Lesar, odgovor na repliku. Pa vrlo kratko, kolega Novak. Ove slučajeve koje ste spominjali u pošti, Hrvatskoj pošti, Dubrovniku i tako dalje, gdje sveučilištu, gdje osobe s invaliditetom nisu mogli zadržati posao, očito su umjesto njih ili na njihovo mjesto došli politički invalidi, pa je to kompenzacija. Marijan Škvarić. Mladen Novak, replika. Hvala lijepo. Svi smo mi pomalo lokal patrioti i lijepo čuti kad neko govori, ovako iznosi pozitivne primjere, ali ja mislim da je odavde išla sugestija u jednom drugom pravcu, da financijski kapaciteti gradova i općina na Jadranu i financijski kapaciteti u Lici ili Banovina ili Moslavina, mislim da baš i nisu usporedivi i da to možda i nije prava dobra tema za raspravljati ovdje. Ali navodite pozitivne primjere iz Dubrovnika. Ne znam da li ste slušali
moju raspravu, odnosno odgovor na repliku. U tom istom Dubrovniku imate jedan od primjera koji sam navodio. Koliko se ja sjećam vi ste dio izvršne vlasti u Dubrovniku. Da li ste što poduzeli i što će se poduzeti? A ja vam kažem da je tu se otišlo toliko daleko da je čak po onome što je meni poznato i inspektorat stavljen u političku funkciju. Osoba koja se prijavila za zapošljavanje na sveučilištu u Dubrovniku sa 2 fakulteta, da bila u medijima točno, i na kraju ona ne prolazi, dobiva odbijenicu iako nemaju zaposleno što bi trebali imati broj osoba sa invaliditetom. Koja je reakcija bila? To je, mislim možemo mi navoditi, izvlačiti pozitivne primjere i lijepo je znati za njih i to je u redu. Ali što to vrijedi kad padnemo na ovakvim banalnim stvarima, kad politika kaže ok, možete imati prava po svim zakonima ovog svijeta, možete imati pravo po Ustavu, po međunarodnim konvencijama, ali ja ću napraviti što ja hoću. Koja je to poruka? I na kraju, s obzirom da imam još toliko vremena, volio bih da ne bude kao svih ovih dosadašnjih godina što je nažalost bilo rezultat ove rasprave. Čim završi rasprava nema ni rezultata, tu postane sve gotovo. Nadam se da će napokon Vlada reagirati, bez obzira čija, reagirati i prihvatiti ove stavove i preporuke u izvješću. Hvala lijepo. Pa kolega, ja mislim da je jasno da možemo iznijeti u Saboru primjere dobre prakse i dio sam izvršne vlasti, zamjenica sam gradonačelnika i apsolutno se ne slažem s tim da je osoba s invaliditetom nije primljena kad je imala sve uvjete na sveučilište. Međutim, moram reći da mi kao grad nismo, naravno da je sveučilište samostalna institucija, odnosno da mi kao grad nemamo pravo uopće utjecati na to. Možemo kao i vi i ja reagirati na to da osobe s invaliditetom trebaju imati prednost, odnosno ako odgovara tom radnom mjestu. Hvala lijepo. I sada će